i okolni zaseoci udaljeni su oko 20 km od Bosanskog Petrovca. Upravo na ovom području najizraženije su posljedice rata. Prvo su 1993. godine svoje domove bili prisiljeni napustiti Bošnjaci, a 1995. stanovništvo srpske nacionalnosti. Do 1999. godine Bijela je bio razrušen i pust. Situacija se danas bitno promijenila. Zahvaljujući donatorskim, ali i vlastitim sredstvima, značajan dio mještana sanirao je porodične kuće. Živi se uglavnom od poljoprivrede. Poljoprivreda je uglavnom... Svi bave poljoprivredom. Jedan mali postupak radi u Unsko-sanskim šumama, a ova ostalo se isto mahom se bavi poljoprivrednom stočarstvom i prijateljno te svoje proizvode, mlijeko predaje, mljekar Megle i od toga žive. Teško se međutim i na ovaj način dođe do zarađenog novca. Sve manji broj proizvođača mlijeka koji mogu odgovoriti zahtjevima mljekare. Jedan od njih je Duško Šarac koji s familijom nakon godina izbjeglištva vratio se u rodno mjesto. Nešto krava, nešto sad sam počeo i sa jagodama, malinama i krastavcima i tako i ono. I ovi posca i ovo sve kako je sad okrenulo, nema ništa. E daj, mora sve preći na tebe, treba sve zemlja, treba sve komplet i ono, da. E sad ovi neki režimi i to. Jer na ocu i na ono, ima i masu nas i moramo neki poticaj, ali sve na roditeljima i na ono poticaj. Stanovnici Bjelaja imaju još jedan veliki problem. Neriješeno kvalitetno snabdijevanje domaćinstava pitkom vodom. Prije rata smo imali uvijek vodu, a sad je ne imamo. I sad ako ti dođe voda danas, 3 dana, 4, neće biti, opet će doći 2 sata i tako. Poslije rata... Bio je taj neki program da se te sve vode, svi ti izvori saberu na jedno mjesto i da se onda ova pružena ta mreža da bi svo stanovništvo imalo vodu. Ali to nije urađeno, izgleda kako treba. Stanovnicima sela podno srednjovjekovne vojne tvrđave mnogi bi mogli pozavidjeti na prelijepom prirodnom okruženju. To ipak nije dovoljno ako ne postoji plan kako to iskoristiti. Mještani to sami nisu u mogućnosti, stoga očekuju od odgovornih u kantonu i lokalnoj zajednici da više pažnje obrate na stanovništvo ovog dijela Bosansko-Petrovačke općine.